Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja, milostiv ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Draga braćo i sestre, cilj i smisao svačijeg života, svakog čovjeka stvorenog na Božju sliku, je doći, vratiti se k svome nebeskom Ocu, doći u nebesko kraljevstvo. Taj put nekad nije sigurno lagan. Taj put popločan je dobrim djelima, ljubavlju, praštanjem, milosrđem. Naročito ljubavlju koja je ispunjenje i smisao svakog zakona koji je čovjeku dan, koji je dan Židovima i dan i svima nama kršćanina. A zakon je ljubav. Ljubav je zakon nad svakim zakonom. Ona nema mjeru. Znamo da je ljubav strpljiva, dobrostiva, ne zavidi, ne hvasta se, ne oholi, nije nepristojna. Znamo da je ljubav sve. Najjednostavnije rečeno, kao što kaže sveti Ivan, Bog je ljubav, sve je u Bogu. I ja sam u Bogu, čovjek je u Bogu, svi smo u Bogu. I stvoreni smo iz ljubavi i stvoreni smo da ljubimo jedni druge, da praštamo. S jednim ciljem i smislom našega života, ugledati Božje lice, postići svoje vlastito spasenje i posinjenje koje smo dobili u Kristu našem Gospodinu Isusu. Čovjek na svijetu, čuli smo kratko, ne živi samo o kruhu, nego o svakoj riječi što izlazi iz Božjih usta. Tako nas Božja riječ želi poučiti. Želi biti ona koja će donositi ploda u našem životu, koja će nas obraćati. Ali mi moramo biti spremni prihvatiti je. Mi moramo biti ti koji ćemo slušati Božju riječ i primjenjivati je u svoj život. Da ona ne bude samo mrtvo jedno slovo na papiru, nego da je oživimo. Jer ona zaista jeste živa, ako mi to želimo. Braćo i sestre, slušali smo izvještaj iz Lukina evanđelja, u kojem vidimo kako Božju riječ možemo i primijeniti i ne primijeniti. Kako je možemo zapravo pogrešno tumačiti, kako možemo biti tvrda i okorjela srca za Božju riječ. Božja riječ želi se vratiti s plodom, s brojnim plodovima u Božje naručje. Ali često puta ljudsko srce, ljudska tvrdokornost, ljudska mržnja, ljudsko nepraštanje zapreka su da Božja riječ nađe plodno tlo. Da Božja riječ u nama raste do punine mjere dara Kristova, do potpunog spoznanja Božje ljubavi i Božjega milosrđa. Posebno to se vidi u životima farizeja i pismoznanaca, s kojima Isus bio stalno non stop u nekom konfliktu, u nekoj, mogli bi reći, nadmetanju. Slušamo kako Isus redovito, kao i uvijek, subotom, dolazi u sinagogu i naučava. A njegovi protivnici, oni kojima on smeta, kaže farizeji i pismoznanci, došli su iz samo jednoga razloga. Nije im važno čuti tu riječ. Njihovo srce je za tu riječ zatvoreno, okorjelo. U središtu njihovog života nije Bog, nego vlastiti uspjeh. Vlastiti uspjeh, vlastita dobit i vlastita korist, koju su, mogli bi reći na neki način, imali. Stekli su mudrost, stekli su znanje. Kroz učenja brojna naučavali su narod, bili su vođe naroda. Ali srce im je otvrdlo. Uzoholili su se. Stavili su u središte same sebe, umjesto Božju riječ. Bog uvijek treba biti središte našega života. Čovjek je biće odnosa. Čovjek ne može živjeti samo za sebe. Ljubiti ne možemo samo sebe.
ako ne ljubimo Boga koji je ljubav, ako ne ljubimo drugoga kroz djela ljubavi, kroz djela milosrđa kojima nas Isus uči, koja Isus pokazuje. Farizeji to ne mogu razumjeti. Njihovo je srce okorjelo. Već unaprijed stavili su jedan biljeg na Isusa. Ti si naš neprijatelj. Želiš uništiti. Želiš nas ukloniti. Radiš protiv nas, protiv zakona. A ko ste vi? Ko ste vi, farizeji, da vi se postavljate da branite Boga? U ime toga da će braniti samoga Boga koji je dao zakon, zapravo stavljaju u središte same sebe. Žele obraniti sebe od vlastite propasti. A Isus im zapravo nudi otkupljenje. Isus im nudi ono što je još veće, što je zakon iznad svih zakona, ljubav, praštanje, jer on nikog ne želi odbaciti. Ali oni dolaze pred njega već s jednom postavljenim zidom, s etiketom koji su nalijepili mu. Ti si naš neprijatelj. Isus pristaje na tu igru, nadajući se da će ipak doći nešto i do njihovih ušiju, pokazujući svoje djela. Često puta Isus upravo ozdravlja kada su prisutni farizeji, pismoznanci, njegovi protivnici, ne bi li ih vanjski znakovi obratili, ne bi li dospio do njihova srca koje je okorjelo, ne bi li se promijenili. Ali često puta to se ne događa. Braći i sestre, svi mi potrebni smo svakodnevnog obraćenja. Često puta naši grijesi stavljaju nam teret, omču oko vrata, koja nam ne da biti slobodna, koja ne daje vidjeti jasnu sliku Boga, naše nepraštanje drugim ljudima, blokada je za prodor Božje milosti i Božje ljubavi u naš život. Sve što nije ljubav, nema smisla. Ako ne ljubiš, onda nisi na Božjemu putu. Farizeji dolaze samo s jednom primisli, koju su već otprije naumili. Kaže, gledali su, hoće li izliječiti subotom, jer su čuli da je to već prije činio, kako, gledajući kako da ga osude. Oni su ga već osudili. Samo traže dokaze da to javno učine. Da ono što osjećaju u sebi, tu mržnju, tu korjelost, pokažu, evo vidite, on je zaista grešnik, a predstavlja se ko Bog, ko iscijelitelj. On nije nikakav prorok. On to ne čini u ime Božije. To su njihove misli. Traže kako da ga uhvate u djelu. I stavljaju ljudima terete koji ne mogu nositi. Zato što ne poznaju ljubav, što ne poznaju Boga, što ne poznaju pravi smisao i cilj našega ljudskoga života. Okrenuti su samima sebi i ovo zemnom životu. Ne znaju da postoji nešto bolje i nešto ljepše. Da će im ljubav donijeti spasenje. Da će ljubav donijeti otkupljenje. Da će njihovo srce smekšati samo Božja riječ. Isus, kaže, prezrevši njihove namisli, pristaje na njihovu igru. Jer Isus je stvoritelj. Isus je otkupitelj. Isus je onaj koji je donio zakon i zna što je zakon i donosi pravo tumačenje zakona. Zakon je ljubav i taj zakon on je sveo na dvije zapovjedi. Ljubi Boga i ljubi svoga bližnjega. Fokusiraj se na drugoga, ne na samoga sebe, na svoje vlastito ja. Jer tvoje srce će ostati zatvoreno za ljubav, za darivanje, a ljubav se nužno dariva. Isus pristaje na njihovu igru. Ne skriva se, želeći i njih vratiti u svoje naručje, u svoje stado. I čovjeka izvodi točno na sredinu, da ga svi vide. Da svi vide što će učiniti, jer se ne boji. Ima autoritet, on je Bog, on je stvoritelj. On je stvorio zakon, on je stvorio ljubav, on je stvorio jednoga farizeja i svakoga drugoga grešnika, svakoga čovjeka. I izvodi ga na sredinu. Evo, vidite što ću učiniti. Znam vaše namisli.
Znam, prezreo sam sve što želite i učinit ću to, jer se ne bojim. Ne bojim se umrijeti za ljubav i iz ljubavi. Izvodi ovoga usahle ruke bolesnika i ozdravlja. A prije toga postavlja jedno zanimljivo pitanje svima prisutnima. Kaže, je li subotom dopušteno činiti dobro ili činiti zlo? Život spasiti ili upropastiti? Svi su ostali bez teksta. Kao da su shvatili, pa ljubav nije zabranjena. Zašto bi bilo zabranjeno u neki određeni dan služiti? Zašto bi bilo zabranjeno ljubiti? Ljubav je iznad svakog zakona. Čovjek je stvoren, kaže, radi subote, ne subota radi čovjeka. Ta Božja ljubav, braćo i sestre, utjelovila se u Isusu Kristu. U živo prisutnoj osobi ljubavi, u konkretnom vremenu, u svijetu, da bi nas otkupila od zla i grijeha. Isus, kaže, sve ih posmotri pogledom, želeći im na taj način reći, ljubite, to je važno, to je najbitnije. Onaj ko čini dobro, nikad ne čini krivo, makar bila subota. Ljubav je iznad svakog zakona. A kaže, farizeji su bili izbezumljeni. To je njima bilo suludo. Zamislite njihovu izbezumljenost. Ne razumiju. Srce je ostalo zatvoreno. Unaprijed su zatvorili Božji prodor, prodor Božje milosti i ljubavi u svoj život. Braćo i sestre, i mi često puta u svom životu možemo biti oni koji ćemo staviti zavjesu ispred sebe, ne dopuštajući da Božja ljubav i Božje milosrđe dođe da me zahvati iz nekog straha da ću nešto izgubiti. Zašto da oprostim drugome? On je meni naudio. Nikad mu to neću oprostiti. A vežemo zapravo sami sebe. Ne dopuštamo da Božja ljubav, pa nećeš to sam učiniti. Možda ne možeš sam od sebe oprostiti, ali Bog će ti dati snage. Božja ljubav će se nastaniti u tvome srcu i učiniti promjenu, jer On može sve. On sve može. S Bogom svojim zidine preskačem. On, utjelovljena Božja riječ, dao je svoj život za mene, položio. Ni kriv, ni dužan, nikome. Dao je da bude raspet, predao se do kraja. Da nam pokaže što je smisao dati se za drugoga. Žrtvovati se. Ne gledati svoje vlastito ja, nego ljubiti drugoga. Braćo i sestre, slijedimo put našega gospodina koji nam je donio spasenje i otkupljenje i usmjerimo svoj pogled uvijek na ljubav, jer ona iznad svega, mržnja, nepraštanje, oholost, umišljenost, nema smisla. Zašto patiti i mučiti i sebe i drugoga ako možeš s Božjom ljubavlju oprostiti i krenuti dalje? Otvorimo novu stranicu u svome životu. Otvorimo svoje srce za Boga da se njegova riječ utjelovi u nama. Da budemo oni koji ćemo širiti radosnu vijest, jer to je naš poziv i naša odgovornost. Neka nas na tom putu zagovara naša nebeska majka, blažena djevica Marija. Amen.